Prije skoro 4 godine, u travnju 2018. godine, su svečano predali novu zgradu Pečuškog hrvatskog kazališta. Kazalište je utemeljio Antun Vidaković 1992. godine, dakle ove godine slavi 30. obljetnicu utemeljenja. U posljednjih 30 godina ovo je kazalište svojim uspješnim djelovanjem dalo nemjerljive doprinos očuvanju i njegovanju kulture i jezika Hrvata u Mađarskoj. Pa evo, Hrvatsko kazalište ove godine slavi 30. obljetnicu. To je velika stvar, ja mislim, za jedno kazalište koje je manjinsko kazalište. I to mogu reći da je to jedino manjinsko kazalište izvan Matice Hrvatske, to jest sad ako gledamo naravno bivšu Jugoslaviju, onda u Mostaru još postoji kao hrvatsko kazalište, ali izvan bivše Jugoslavije to je jedino na svijetu. Ja mislim da isto je velika stvar, a to kako si rekla da u novoj prekrasnoj zgradi, kako smo 2018. godine izgradili, tako rečeno, novu zgradu Hrvatskog kazališta, ja mislim da je to sad jedan biser ovdje u gradu Pečuhu, u centru grada. A malo o prošlosti, moj otac Antun Vidaković je osnovao to kazalište još davne 1992. godine. Onda je bilo kao odsjek još, tada je tu radilo kao manjinsko, ne manjinsko, nego malo kazalište se zvalo. I odsjek je bio kao Hrvatsko kazalište i 1995. godine smo postali kao samostalni. Inače, prije 1992. godine, što je još važno, ja mislim da je to prva profesionalna hrvatska, na hrvatskom jeziku bila ovdje u Pečuhu i u cijeloj Mađarskoj, Kraljevo od Krleže, koje smo napravili dvojezično, to jest i na mađarskom i na hrvatskom jeziku. S tom predstavom je Hrvatsko, onda još nije bilo Hrvatsko kazalište, ali su proputovali cijelu Hrvatsku, nažalost kasnije je izbio rat. I evo, 92. se osnovalo to kazalište i sad 2022. slavimo 30. godinu obljetnicu. Pripremaju se na jesen za novu kazališnu sezonu sa jednom predstavom koju bi napravili u koprodukciji sa Osječkim narodnim kazalištem. To je predstava jednog mađarskog autora Janoša Haja koju planiraju za 30. obljetnicu. Inače, kao Hrvatsko kazalište u Pečuhu, svake godine rade do 4, a nekad i 5 premijera godišnje. Sad ste mogli vidjeti, inače pripremamo se za jednu dječju predstavu za naše najmlađe. To radi Maja Lučić, inače profesorica na Akademiji u Osijeku. Neobičan prijatelj se zove, to je za naše najmlađe, to je jedna lutkarska predstava, jer meni je jako važno to da u hrvatskom kazalištu, da mi najmlađe, to je naše najmanje Hrvate u cijeloj Mađarskoj, nekako uslovimo s time da dođu u kazalište. Naravno, inače je misija Hrvatskog kazališta to od osnutka da mi putujemo po cijeloj Mađarskoj i u najmanje mjesto, to jest u najmanje naselje idemo sa našom predstavom gdje žive naši Hrvati i naravno i sa dječjim predstavama gdje ima škole, gdje ima naša mala djeca, jer ja mislim da je identitet i očuvanje jezika najvažnije, naravno i kod malih koji još uče jezik, da to uče na književnom hrvatskom jeziku, i za to je kultura i za to je kazalište, mislim, jedna od najvažnijih stvari. Evo, ja sam jako sretan, inače, da naša zajednica ovdje u Mađarskoj ima kazalište, ima takvu zgradu kako je ovo Hrvatsko kazalište. Izvodeći najistaknutije i najpoznatije dramske tekstove hrvatskih autora, mnoštvo uspješnih scenskih produkcija Hrvatske, kazalište je pokazalo brojnoj hrvatskoj, a i mađarskoj publici kako čine hrvatska klasična djela i moderna umjetnost dio europske kulture. Istaknuti značaj i važnost ove narodnosne manjinske institucije najbolje nam potvrđuju činjenice da kazalište uspješno predstavlja ujedno i hrvatsku, a i mađarsku kulturu u susjednim državama. Od ove godine u suradnji sa Pečuškim narodnim kazalištem svake godine ćemo napraviti jednu predstavu ovdje, mađarsku predstavu, to je narodno kazalište koje će se odigrati ovdje. Kako je ove godine smo napravili, to je ove kazališne sezone, jednu predstavu i sad već i mađarska publika dolazi. Ali uglavnom, ja mislim da je prvenstveni cilj Hrvatskog kazališta to da mi
naše ljude, naše Hrvate prozovemo i da dođu ovdje u Hrvatsko kazalište. Inače, od prošle godine, nažalost, pandemija nas je spriječila malo u tome, ali ove godine već nastavljamo to da moj cilj je da svakog Hrvata koji živi u Mađarskoj da barem jednom dođe u Pečuško Hrvatsko kazalište i mi naravno, i to sam zahvalan Ministarstvu ljudskih resursa ovdje u Mađarskoj koji nam pomaže uz novčano s time da možemo isplatiti njima prijevoz dotle do Hrvatsko kazalište. Ja se nadam da će svako jednom barem biti ovdje. Slaven Vidaković, ravnatelj kazališta, sin utemeljitelja Antuna Vidakovića, se neprestano bori za opstanak i stvaranje kvalitetnih pretpostavki rada. Jakim intenzitetom vodi svoje ciljeve i planove do uspjeha. Ja sam jako zahvalan da mogu biti ovdje, da mogu služiti, da mogu nešto napraviti Hrvatima ovdje u Mađarskoj, jer ja mislim da je kultura i to kazalište, to je jedna tako rečeno visoka kultura, da je to jako važno nama. I što je još meni jako važan cilj, inače ja sam zacrtao prije 12 godina neke važne ciljeve, to je najvažnije bilo da obnovimo i da izgradimo novo Hrvatsko kazalište, to smo uspjeli i ja se nadam da sljedeći cilj mi je da napravimo jednu malu, to jest mali ansambl u Hrvatskom kazalištu, da barem bude 4-5 glumaca u angažmanu, jer mi nemamo sad angažman, nego na projekte zovemo glumce, ovdje naravno prvenstveno glumce Hrvate iz Mađarske, ali ako nemamo onda iz Hrvatske. To jest cilj mi je da u buduće da napravimo i jedan mali ansambl.